smiješno reći. Lopovi! Nek daju ljudima da rade! Nakon jedne od najvećih tragedija na Mediteranu, u kojoj je prema objavama libijskih vlasti poginulo više od 800 ljudi, talijanski premijer Matteo Renzi sazvao je hitan sastanak europskih čelnika, koji bi danas trebali raspraviti kako unaprijediti nadzor europskih granica te spasiti što više života ljudi koji ilegalno i na opasan način pokušavaju doći do slobode. Također će se raspravljati o mjerama i kaznama za krijumčare koji na ovakvim opasnim putovanjima zarađuju. Pa, izgleda iako ljudi stradavaju da politika europska, talijanska ili politika Europske unije njih uopće ne tretira kao osobe, kao pojedince, kao ljude koji stradaju. Tako da malo više ljudskosti u svemu tome ne bi škodilo i nadam se da će se bilo kakvo rješenje iznaći, da se situacija barem donekle ublaži, da se te žrtve smanje na minimum. Pa mislim, to što se događa na Mediteranu i što krijumčare ljude za ogromne novce, mislim, dovesti za svaku osudu i takve ljude treba dovesti pred pravdu. To što oni proživljavaju mjesecima na tim brodovima i što umiru od gladi, žeđi, iscrpljenosti, to je stvarno za svaku osudu, tako da eto. Rezultati ankete koju agencija Promocija Plus provela za RTL pokazuju da građani ocjenjuju rad predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović sa 3,49, što je sve u svemu visoka ocjena. Također se od ispitanika tražilo mišljenje o odnosu Zorana Milanovića i predsjednice. Prema istraživanju Promocije Plus, ispitanici uglavnom za sukob krive Milanovića te smatraju da se treba odazvati na kavu. Pa mogu se barem javiti da neće doći. Hvala Bogu da nakon dugog vremena od te agencije i neka istina. Mislim da je ocjena čak i mogla biti veća od 3,49. Ovako, što se tiče ocjene, ja sam s njom zadovoljan i slažem se. Ali što se tiče ove takozvane kave i neodazivanja našeg premijera, tu se ne bi složio sa većinom. Mislim da predsjednica novopečena Kolinda Grabar-Kitarović je trebala biti malo više tu pristupačinija, jer ona je ipak sad predsjednica svih građana, Zoran Milanović je ipak vođa jedne stranke. Nek daju ljudima da radi!